sve znate. Znate i da Hrvatska treba promjena. Znate i da moramo zaustaviti korupciju. Znate i da se moramo boriti za pravdu i više novca u vašim džepovima. Borimo se za vaše dostojanstvo, da svaki građanin Hrvatske može živjeti u svojoj kući ili svome stanu. To ne smije biti luksuz. I borimo se da nitko ne mora otići iz ove prelijepe zemlje. Izađite na izbore. Rijeke pravde dolaze!